I evo ga naš profi dedi. Da pitam ovog da ja umjesto tebe jednu vožnju probam. Da me snimiš kako se ja lovim. Da vidimo dedevu brzinu. Da li će dedi preživjeti okuku? A evo sagnuo, viš kako se sagnuo na prvoj? I evo je njegova krivina. A vidi koliko se spustio, uvatio mamu je. Bravo dedi, bravo dedi sam. Pa ne, pa to je profesionalac. Uvatio mamu mu jebe.